Lijep pozdrav i od mene. Evo, mogli ste čuti od kolegice i kolege šta smo mi sve radili ove godine, a najvažnije rezultate koji se tiču dvaju izbora koje smo imali ove godine smo zapravo skupili u publikaciji koja je od danas dostupna i na našoj web stranici, a i čućete malo više na čija će sve adrese pristići. Što smo htjeli sa publikacijom, što smo htjeli sa analizom? Htjeli smo vidjeti gdje su mladi u cijeloj toj priči. Svima je, a nama pogotovo, dosta slušanja o tome da su mladi bilo sadašnjost, bilo budućnost, a da se to ne odražava nigdje osim u nekakvim političkim pamfletima. Mi smo htjeli vidjeti kakva je stvarna situacija sa mladima koji su članovi stranaka. Dakle, to su one mlade osobe koje su se već odlučile intenzivnije angažirati. Htjeli smo vidjeti koliko stranke prepoznaju vlastite mlade kolegice i kolege. Da bi to ustvrdili, pred parlamentarne izbore, dakle izbore za Sabor, kao i pred europarlamentarne izbore, napravili smo detaljnu analizu svih lista koje su se kandidirale na oba izborna procesa. Analizirali smo programe političkih stranaka, te smo najvažnije rezultate i nalaze zapravo skupili u ovoj publikaciji. Ovdje ću istaknuti neke koje smo mi već komunicirali, koje su možda najzanimljiviji, najupečatljiviji. Iz vama kao medijima također su dostupne, ako već niste uzeli, možete uzeti vani zapravo neki taj sažetak najvažnijih brojevnih pokazatelja. Prva stvar koja se tiče općeg sudjelovanja mladih na listama, dakle ne mladi kao birači, nego mladi na listama, manje ih je nego prije 4 godine. Na izborima za Sabor sudjelovalo je ove godine 10,2% mladih. Prije 4 godine to je bilo gotovo 11,5%. Dakle, imamo pad i u apsolutnom i u relativnom broju. Taj pad bi bio još izraženiji da nije bilo stranke Ivana Pernara, koja je zahvaljujući svom specifičnom načinu regrutiranja svojih članova imala ogroman broj mladih i ako bi izuzeli tu listu, ukupno je bilo manje od 8% mladih. To 43 zastupnika i zastupnica smo izabrali, od čega je 0 mladih osoba. S obzirom da su neki saborski zastupnici stavili svoje mandate u mirovanje, neki idu u Europski parlament, došlo je do nekih pomaka, plus ispred jedne nacionalnih lista manjine izabran je jedna mlada osoba, to je zastupnik Hodžić. Imat ćemo na jesen 3 mladih, ali to i dalje čini samo 2% svih saborskih zastupnika i zastupnica. Podsjećam da mladi čine oko 16% populacije u Hrvatskoj. Dakle, debelo su podpredstavljeni u najreprezentativnijem tijelu u Republici Hrvatskoj. Sve detaljnije naše nalaze i uvite možete vi, kao i bilo tko iz javnosti, vidjeti u našoj publikaciji, bilo u fizičkom, bilo u digitalnom primjerku, a prije nego zapravo vratim riječ našem Marinu, samo bi ukratko sumirao i naše preporuke. Dakle, naša ideja nije bila samo ustvrditi činjenično stanje i rezultate, nego iz toga zapravo izvući nekakve preporuke primarno usmjerene na političke stranke, na donositelje odluka.